Kamp Oštro, smješten u neposrednoj blizini Kraljevice, Dupkom je popunio sve svoje smještajne kapacitete. Oko 900 gostiju uživa u moru i borovoj šumi. Pa sviđa nam se, neko prijatelj je rekao da je ovdje dobro i sad smo tu već 9 več godina. 11 godina. Ja sam iz Domžava, Slovenije. Najbrojniji su gosti iz Slovenije koji često imaju ugovor s kampom te se uvijek rado vraćaju. Slažu se svi kako je kamp financijski pristupačan, blizu je Slovenije, a odličan je za druženje i obiteljski odmor. Sve je super, sve je u redu. Svidio nam se jer je umjereno i puno ima djeca tu. Jer, jer i mi imamo tri djeca. I djeca su tu najbolj, najbolje je za njih. Pa tu su mi prijatelji, društvo, plaže u redu, personal je dobar, mir je tu. Od aktivnosti u kampu može se pronaći ponešto za svakoga. Iako, kažu neki, ponuda može biti i bolja. Pa malo kulesarimo, malo grillamo, malo uživamo. Pa u redu je. Aktivnosti manjka, ali ovako je u redu sve. Bijeg od svakodnevice i tehnologije dožive i djeca, koja se međusobno druže i zabavljaju. Ima svega, mi ajde puno plivamo i sad imamo i čamac i, i svaki dan se nešto do... evo i sad imaju i animacije ove godine i smo zadovoljni. Ima puno djeca, oni se druže med sobom. Ja mislim da je sad dobro ima gore igralište, imaju i ovo dječe igralište. Kamp ima 298 jedinica recepciju sanitarne čvorove a nedavno je obnovljeno 20 apartmanskih kućica, zbog čega se od sredine srpnja osjeti poraz broja gostiju.